Dobar vam dan, poštovani gledatelji, u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Nadzirali su se rješenje problema zagađenja zraka u Slavonskom Brodu i okolici. Gradonačelnik Duspara jučer je održao sastanak sa glavnim direktorom rafinerije nafte Brod i direktorom za podršku poslovanja. Kako je istaknuto, rafinerija nafte više neće prerađivati sirovu naftu, prijeći će na proizvodnju stlačnog prirodnog plina, a od iduće godine i na proizvodnju polimernog bitumena, koja je, kako je potvrdio direktor rafinerije, neće ugroziti kvalitetu zraka. Evo kako ovu vijest komentiraju ekoaktivisti. Vrlo značajna i vrlo dobra vijest, ali ne samo da nas je to vijest zatekla, nego jednostavno i iznenadila, i u tom smislu vjerojatno malo nespremno nas dočekala. No, može se reći da nije to prvi slučaj da su predstavnici rafinerije došle u Slavonski Brod i jednostavno to se događalo i ranije, ali unazad 10 godina toga više nije bilo. I mi smo bili na jednom sastanku, predstavnici ekoaktivista, mislim da 2010. je bilo, i tada isto su bila razna obećanja sa strane rafinerije koje nažalost posle nisu realizirane. No, vrlo značajna i vrlo dobra vijest. Brod plin uskoro izlazi na tržište prodaje stlačenog prirodnog plina. Uporaba te vrste pogonskog goriva raste diljem Europe, a u skladu s tim i Slavonski Brod bit će punkt za punjenje te kategorije vozila. Bit će to ukupno 5. punionica u Hrvatskoj, a prva u Slavoniji. Brod plin je u ovu investiciju uložio gotovo 4 milijuna kuna. Isto tako, to je i prva samoposlužna punionica bez zaposlenika s automatskom naplatom u Hrvatskoj. Ovdje će se pogonskim gorivom opskrbljivati osobna vozila, no i autobusi i kamioni. Investitori računaju i na putnike u tranzitu, pa je punionica strateški smještena odmah uz autocestu prije nadvožnjaka za Podvinje u Čavličkom kraju. Možemo reći da je ovakvih tipova punionica imamo jako puno u Italiji, negdje oko 1400, 900 punionica imamo u Njemačkoj. Također u okolnim zemljama Češka, Slovačka, Austrija, Slovenija krenuli su s ovim punionicama. Na području Slavonije ovo je prva ovakva punionica i, rekao sam već, 5. u Republici Hrvatskoj, ali ovo je jedna moderna punionica, znači, koja ima naplatu putem kartica, odnosno lojality karda koje mi posjedimo u Brod plinu. Protekla godina bila je po mnogu čemu specifična, i to na većini područja. Kriza uzrokovana pandemijom koronavirusa utjecala je i na otkazivanje i odgodu brojnih skladbenih svečanosti. Pokazuju to i novi podaci Državnog zavoda za statistiku, prema kojima je u Brodsko-posavskoj županiji sklopljeno tek 619 novih brakova. Osim što je manji broj parova stupio u brak, manje ih se i razvelo. U prošloj godini u Hrvatskoj su se razvela 5153 para. No, ako je vjerovati statistici, Brodsko-posavska županija u posljednjih 5 godina bilježi najmanji broj razvoda, i to 182. Mi moramo biti svjesni da je 2020. godina bila epidemijska godina, da je bila neobična godina, da zbog same epidemije i broj sklopljenih brakova je tu u padu. I zapravo ovom pandemijom i svim tim uvjetima novo nastalim imate jedno novo iskustvo za parove koji su takozvani, ja bih stavila čak u neko laboratorijske uvjete. Ima više vremena da se posvete jedno drugome. Pa sve ono što je bilo prije, što je bilo neraščišeno, što nisu raščistili, oni imaju mogućnost da se orijentiraju, da više komuniciraju, da saslušaju, da razumiju ono što je bilo, da rasprave. U mladosti iz Donje Bebrine s prošlom sezonom mogu donekle biti zadovoljni. Oni se natječu u drugoj županijskoj nogometnoj ligi skupini B, koja je najjača od sve 4 županijske druge lige. Tako su sezonu završili na solidnom 7. mjestu s 27 bodova, samo bodom manje od Bratstva iz Vranovaca. Zabilježili su 9 pobjeda i 11 poraza. I dok su u prvom dijelu prvenstva imali po 5 pobjeda i poraza, u drugom su slavili u 4 utakmice, a poraženi u 6. Krećemo u većini utakmica, 3-4 utakmice dobro,
povedemo, onda se opustimo, dobijemo lagane golove iz nekakvih laganih grešaka, izgubimo sa jedan razlike većinom, tako se to dešavalo u ovoj sezoni, znači puno je tu mladosti, neiskustva, tako da vjerujem da kroz nekako treniranje, kroz redovite igranje tih mladih dečki da će to sve doći s vremenom na svoje. Do kraja dana nas očekuje sunčano vrijeme s povremeno malom naoblakom. Vjetar će biti slab, mjestimice i umjeren jugozapadni i zapadni. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 32 do 37 Celzijevi stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.